Vidimo da su ovdje bijeline, dakle ne bi bilo pravilno da ovo sve napišemo zajedno. Najviše volim kad se mjesec napiše njegovim imenom u hrvatskom jeziku. Kada je riječ o danima, onda ima logike stvarno staviti ovdje i nulu. Međutim, kada je riječ o mjesecima, evo, kada bismo ovdje sad stavili nulu, to nema smisla. Ovdje su razmaci između kratica, također dolaze bijeline. I ova nam je jako zanimljiva kratica, AGM. Ovo samo pogledamo, doktor medicine, prvo lice jednine, na primjer prezenta, a AGM je... Jesi to pročitao kao prvo lice jednine? Ne, ovo sam AGM pročitao kao Ivana Brlić-Mažuranić. AGM, naš dragi Anton Gustav Matoš. I kad pišemo inicijale, također dolaze bijeline iza inicijala.